počasne u ime svih naših žuljeva. Zemlja pamti sva naša leđa zgrbljena i molitve naših kraljeva. Dobran večer, poštovani gledatelji, pratite sportsku emisiju Time Out. Evo, mislim da bolji uvod u drugo izdanje u jesenskoj shemi Dubrovačke televizije zapravo i nije mogao biti bolji. S ovim videom najavili smo moje prve večerašnje goste. To su mlađe nade vaterpolskog kluba Cavtat, koje su u vikendu za nama osvojile Kup Hrvatske. Još jedan uspjeh vaterpolskog kluba Cavtat, o čemu će nam više reći. A evo, čast mi je što su večeras sa mnom u studiju Andi Drobac, trener, Pavo Pulić, pomoćni trener i kapetan Luka Botić. Dobra večer i čestitke na još jednom izvanrednom rezultatu. Hvala. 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 Evo, treneru, s vama zaista jedan odličan rezultat, 6 utakmica, svih 6 pobjeda. Pa, krenuli smo vrlo dobro, ali pripremali smo se cijelo ljeto. Treninzi su bili, znači, jutro popodne, ujutro sa trenericom Macom, jeli, plivanje. A onda iz plivanja, jeli, kondicije krene i tehnika, taktika, sve se onda može, jeli. Tako da je priprema bila jako dobra. Neke momčadi smo poznavali, neke nismo. Ove iz Dalmacije jesmo i znali smo da smo bolji, ali sjeverni dio nam baš nije bio poznat, ali su bile i stvarno su dobre momčadi. I mladost, i ZPK, i dobre su utakmice bile. Nije to baš bilo ono lagano. Jest 8-4, sad ne znam koliko smo dobro dobili. Dobro, bilo je malo i većih pobjede, rezultata. Ali, znači, ono, i polufinale je dobra utakmica, a finale je baš bila vrhunski odrađena. Vaš pomoćnik je ovaj put s vaše lijeve strane, gospodin Pavo Pulić, evo 7-2 protiv Korčulanskog plivačkog kluba u njihovom domu. Finale, zaista, evo, zaslužena vaša pobjeda pred ispunjenim bazenom, odnosno tribinama. Da. Pa gledajte, od prvog kola su se izdvojile te dvije ekipe, znači domaćin KPK i mi, kao dvije može se reći najkvalitetnije ekipe, najbolje pripremljene. I tako smo s njima došli u finale, evo treće finale za redom KPK Cavtat. Malo, znali smo da smo dobri, znali smo da imamo širinu, znali smo da smo stvarno dobra ekipa, međutim domaćin je odlična ekipa bio. Kao i svaki put, do sad odlično radu, imaju perfektne uvjete, odlične trenere, vrlo, vrlo dobra ekipa sa jednim ekstra pojedincom kojega smo na našu sreću, je baš naš kapetan imao taj zadatak da ga uštopa i to je uradio na najbolji mogući način uz pomoć svojih suigrača, naravno. Međutim, ono čega smo se trener i ja malo pribojavali, to je bilo to što su naša djeca se prvi put našli u situaciji da igraju pred ispunjenim gledalištem. Zna se da je na Korčuli uvijek uzavila atmosfera, znači 200 ljudi na tribinama navija za svoje, naravno. Što ne vrlo, vrlo slučajno ovim prvoligaškim utakmicama. Tako je, vrlo, vrlo korektna publika koja pozna vaterpolo i to sam i prošli put kad smo ovdje bili rekao i sad ću naglasit. Vrlo sportski fair navijanje, bučno, jako, za svoju ekipu i na kraju su nas
mi koji smo zaista to finale bili bolji i zasluženo pobjedili, oni su nas ispratili jednim velikim pljeskom i vrlo, vrlo korektno. Da. Evo, riječ je dvije igrača, odnosno kapitana, momčad, evo, trener je, odnosno pomoćni trener je rekao kako si uspio zadržati njihovog jednog od najboljih igrača u momčadi. Kako je zapravo to izgledalo s tvoje strane? Nije bilo lagano, jako ovako izgleda, poštovani gledatelji, 6 utakmica, 6 glatkih, čistih pobjeda, zaslužena također pobjeda u finalu. Kako je to izgledalo s tvoje strane? Je li bilo teško 6 utakmica u, ako se ne varam, 4 dana? A bilo je teško igrati protiv njih, uštopao sam onog glavnog njihovog igrača, jako dobar igrač, ali uspio sam. Da, uspjeli ste izdržati ovaj ritam, dakle drugi i treći dan su bile po dvije utakmice. A da, bili smo umorni, kad smo došli prvi dan igrali smo jednu utakmicu i na večer smo se odmarali. Kako je zapravo bilo u pripremi, evo trener je rekao kako ste se spremali zajedno sa trenericom Matijanom, kako je zapravo bilo tijekom ljeta? Je li bio trening, odnosno jesu li bili treninzi svaki dan? Jesu, bili su svaki dan ujutro plivački trening i popodne s trenerom je bio vaterpolo. Koliko je to za tebe, evo sad prvenstveno što je počela škola, što je započela nova sezona, kako je zapravo, je li teško pohvatati školske obaveze, treninge? Ja, ješ, malo je teže, malo manje imamo vremena, ali uspijevam. Da, zanima me baš evo s tvoje strane, sa igračke, pa ćemo kasnije to s trenerima. Kako zapravo izgleda ona večer prije finala, kad ste ako s nevaram dobili Mladost u polufinalu 8-4, kakvi su bili dojmovi tada? A, znali smo odmah da ćemo biti u top 3, to je bio odličan osjećaj. Je li bilo one pozitivne treme, prvenstveno večer prije ovako velikog finala, a trener, evo pomoćni trener, zajedno su rekli, dakle, navijanje je bilo na visokom nivou. Prvenstveno što ste igrali protiv domaćina. Da, bi. Da. Evo, što se vas tiče, rekli smo kakva je zapravo bila priprema, međutim, moram poštovani gledatelji istaknuti kako su Nade vaterpolskog kluba Cavtat prije nekoliko mjeseci ostvarili povijesni rezultat za klub, osvojili su prvenstvo Hrvatske, tad je u studiju bio gospodin Pavo Puljić kao trener, međutim sad je Andi Drobac, trener Mađih Nada vaterpolskog kluba Cavtat, osvojio dakle Hrvatski kup, kup Hrvatske, uloge su zamijenjene ovim putem, evo još jednom vama čestitam, povijesni tandem vaterpolskog kluba Cavtat. Gledajte. Jeste li ovako ovo očekivali, prvenstveno u posljednjih nekoliko mjeseci? Pa mi smo znali da smo dobri jer smo već prije par mjeseci bili u, i još prije u Splitu i u Šibeniku i tu smo igrali neke utakmice, ovako to su bili ono turniri sa, ja sad se ne mogu sjetiti, 4-5 ekipa i dobro smo stajali. Jel? Tako da smo imali ono, znali smo gdje smo, samo eto, još imali smo dosta vremena ovo ljeto za to malo podići na veći nivo. I slušajte, tu dio dječaka je prvi put imao službene utakmice, prvi put su i spavali u hotelu, u restoranu, tako da, eto, ali su vrlo dobro to podnijeli. I moram ih pohvaliti, stvarno su bili pristojni i tamo ih osoblje pohvalilo, tako da su baš prvaci u svakom pogledu. Ja? Da, upravo smo to i vaš posljednji nastup kad ste bili ovdje u studiju Dubrovačke televizije istaknuli da zapravo je odgoj taj broj jedan. Pa to je, ono, to je dio naše strategije u klubu, ja bih tako rekao, jer to svaki put prije putovanja iskomuniciramo sa djecom i rečemo da prije nego se uputimo iz Cavtata, prije nego uđemo u autobus, ja želim da mi budemo prvaci Hrvatske u ponašanju. To je najvažnije. I tako da je onda ovaj sad uspjeh je zaista kompletan, jer smo zaista doživjeli zaslužene, mora se reći, pohvale. Znači, od ponašanja u hotelu, na bazenu, izvan bazena, jednostavno se to je tako, to u nas tako nekako ide, funkcionira. Ali ja bih se vratio na ovo što ste rekli na početku, da Andi i ja, da smo tandem. Mi jesmo tandem, ali mora se znati da cijeli klub funkcionira savršeno. Znači, mi smo trio. Tu je naš glavni dio našeg trija, je naša trenerica Maca, koja je temelj svih naših uspjeha. Koja je ta osoba koja animira, koja dovodi djecu u klub, koja razgovara,
koja radi testiranja, koja djecu obučava plivačkim tehnikama, što je najvažnije, koja jednostavno je spiritus moves cijeloga toga glavni pokretač i voditeljica škole plivanja. Međutim, isto tako bih želio kazati da mi imamo i još sekcija, da mi imamo i sekciju obuke neplivača, da mi imamo i sekciju škole vaterpola i škole plivanja i natjecateljski dio. A isto tako sve to skupa zaista ne bi bilo moguće bez jednog kvalitetnog rada uprave na čelu sa predsjednikom sadašnjim Gašparom Butiganom i prošlim našim Zoranom Čavljom koji je prošli put bio gost ovdje, jeli? A moramo zaista pohvaliti i ovu jednu generaciju roditelja sada koja nam je zaista od svake pomoći i pomažu nam na svakom koraku i pratu nas i moram reći da sam bio osobno izuzetno, da tako rečem, pozitivno iznenađen jer je preko 20 roditelja došlo već na polufinalnu utakmicu na Koču. Tako da imamo jednu jako pozitivnu atmosferu u klubu i oko kluba i u mjestu i to nas veseli i nadam se da ćemo mi našim dobrim radom i nastaviti na taj način. Jasno, nadamo se također i mi kako će biti još uspjeha. Evo da se vratimo samo, namjerno sam izostavio to pitanje kad sam spomenuo školu i treninge u Cartatu. Prije 2 tjedna ste započeli s treninzima u Gružu. Kako je zapravo sad sa stizanjem prvenstveno škola, obaveze, potom putovanje iz Cartata u Dubrovnik na treninge, povratak doma? Kako zapravo to sve izgleda? Je li to iznimno teško? Pa kad dođemo u školu, odmah napišemo domaći, pa idemo na bucu 4 u na treningu 5. Dokad je škola? Znači škola je doslovno do 1? Od 8, nekad do podne, nekad do 1. I znači sve se potroži radoslijedom, sve već znaš unaprijed. Jesu li sad bili treninzi? Kad je posljednji trening bio? Posljednji trening je bio... Je li bio danas? Je, danas. Svaka čast, znači nakon osvojenog Kupa Hrvatske, sutra dan, odmah trening na bazenu u Gružu. Trener, evo, zaista nema odmora, čestitam još jednom. Pa evo sad ove nade imaju u Rijeci i sad treba nastaviti raditi. Nije znači još gotova, što bi se reklo, sezona. Momčad je isto to koja brani prvo mjesto na Korčuli, tako da moraju odraditi, ali evo. Spomenuli ste zaista kako imate, i osim ove kategorije, još njih par. Koliko je zapravo djece u klubu sada? Pa, prošle godine smo upisali 158 djece nove u klub, što je, s obzirom na naše zaista skromne uvjete, to je fantastičan podatak. I ove godine tuda neđe isto oko toga broja se vrtimo. Međutim, htio bih naglasiti da je poanta priče u sportu da to bude jedna piramida. Znači, prilikom upisa mora biti najveći broj djece i onda to ide prema gore i naravna stvar da se s godinama taj broj pomalo i smanjuje. Ali ako imamo veliki broj novo upisane djece, zaočekivati je da uz jedan dobar rad, jedan određeni broj te djece će nastaviti tijekom zime trenirati u Gružu. Kako ih zadržati? Nemate lagan zadatak. Pa zaista nemamo lagan zadatak. Međutim, mi ih možemo zadržati na način jednim ozbiljnim radom, kontinuiranim stručnim radom. Možemo ih zadržati koliko je moguće većim brojem putovanja, što je djeci atraktivno, natjecanja. Možemo ih zadržati medaljama koje se osvajaju. Ne samo prvim mjestima, nego medaljama, putovanjima i tim atraktivnim stvarima. Jer danas je djeci puno toga dostupno. Drugi sportovi naravno traže svoje mjesto. Tako da moramo izmišljati nove načine kako ćemo zadržati djecu. Mi, Bogu hvala, u našem klubu nemamo tih problema, ali smatram da imamo i vrlo kvalitetan način rada i plan kako to i za sad to stvarno uspijevamo. Nadam se da će tako biti i u budućem. Da, ne smijem izostaviti kako je prije nekoliko, prije par mjeseci zapravo bilo. Bila je velika proslava povodom 50 godina vašeg kluba, odnosno 100 godina vaterpola u Cavtatu. Zaista je to bilo lijepo nakon onog uspjeha Nada. Evo, ovo je sad još jedan dokaz da se u Cavtatu itekako ne trebaju bojati za budućnost. Pa stvarno kad se pogleda ta svečanost i kad su se izmjenjivale slike, pa kad vidimo samo koliko olimpijaca i sve to, onda stvarno je bilo baš lijepo što se ovo sve događa na 50 godina i evo, nadam se da ćemo u stvari nastaviti tako svake godine. Pa evo,
to je želja, jeli? Barem da budemo u vrhu. Eto, jer ne može se svaki put biti prvaka, ali da budemo tu u vrhu, to je bilo super. Evo, trenutačno jeste i s vašom kategorijom također, s vašom, ali evo, za sada pomoćnom treneru u ovom slučaju, jedna suza radosnica koliko mogu vidjeti u oku što se tiče rezultata i uspjeha vašeg kluba. Pa gledajte, ovo što je rekao kolega Andi, svjesni smo mi da ne možemo vas da biti prvi. Niti, naravno ćemo učiniti sve i sad na Rijeci da najbolje odigramo što najbolje budemo mogli. Međutim, u sportu je najteže postići kontinuitet. A mi ga već nekoliko godina, Bogu hvala, imamo. Što znači da je klub dobro posložen, da imamo dobro planiranje, da imamo ljude koji to mogu kvalitetno, da imamo kvalitetnu djecu i dobro se radi. I naša je želja upravo to, da stalno budemo prisutni u vrhu hrvatskog vaterpola u mlađim dobnim kategorijama. I to je to. Ali želio bih naglasiti da to nije došlo slučajno, da je to došlo kao posljedica, može se reći, 15-godišnjeg ozbiljnog rada u klubu. I međutim, samo se ovih zadnjih godina zaista sve posložilo, pogotovo dolaskom prošlog predsjednika Zorana Čavlja, koji je zaista sve stvari stavio na svoje mjesto i zna se što ko radi. Sadašnji predsjednik je također nastavio u istom tom smjeru. Imamo jako dobru, kvalitetnu upravu koja je omogućila nam da možemo na tako jedan dobar način to sve odrađivati. Kako sam rekao, podršku roditelja, cijelog mjesta, tako da sigurno smo jedan, može se slobodno reći, uzorno organizirani mali klub. I na to smo najviše ponosni. Da, to nas nadamo najviše se kako ćete tako nastaviti u budućnosti. Evo, Luka, zanima me zapravo kako si ti počeo s vaterpolom, zašto baš vaterpolom? Prvo sam trenirao vaterpolo i nogomet, pa nisam, kad sam krenuo u školu, nisam mogao stići sve, pa sam odabrao vaterpolo. A zašto baš, zbog čega, znači samo zbog tih obaveza ili? Koju poziciju igraš? Beka ili lijevog vanjskog, jel' tako? Koliko je za tebe to zahtjevno? Koliko je teško? Pa nije lako. Ko ti je vaterpolski uzor? Ima ih samo u Cavtatu nekoliko. Lorden Fatović. Bravo. Svakom vam čast, evo, čestitam još jednom. Ovo je bio tvoj prvi nastup, poštovani gledatelji, u programu Uživo, također i treneru Mlađih Nada. Nadamo se kako neće biti i posljednji. Evo, veselimo se vijestima iz Cavtata. Evo, puno sreće i u bližoj budućnosti. Hvala lijepo. Hvala. Hvala. A poštovani gledatelji, osim vaterpola, zaista se Dubrovnik, evo i Konavle, mogu pohvaliti ne samo vaterpolskim uspjesima, već i tenis. Danas je stigla vijest kako je Lorenzo Butigan, član tenis kluba Dubrovnik, osvojio drugo mjesto na prvenstvu Hrvatske. Burna Dujmović i Korana Barešić pobjednici su ovogodišnjeg izdanja Hrvatskog Mastersa do 10 godina, koje je održano na terenima Trnje u Zagrebu. Ono što sam već istaknuo, što je za nas najvažnije, kako je član tenis kluba Dubrovnik Lorenzo Butigan, kojeg upravo možete vidjeti na vašim malim ekranima, poštovani gledatelji. Ovo su snimke od prošle godine, međutim, evo, Lorenzo nam je dao još jedan povod da ga ispratimo u sportskoj emisiji Time Out, jer je zaista napravio jedan fantastičan uspjeh. Snimke su, evo, sa njegovim trenerom prije godinu dana, ali svakako, evo, dok nam dođe u studio, reći će svoje dojmove, dakle, osvrt na sve ono što se događalo u vikendu za nama, dakle u proteklih nekoliko dana. Mlada Nada Dubrovačkog kluba poražena je u finalu od spomenutog Dujmovića 2-1 u setovima. Bilo je 2-4, 4-3 i 7-4. Trebam istaknuti kako je državni HEP Masters za igrače i igračice do 10 godina. Dakle, nastupili su najbolji igrači po regijama i to 32 najbolja u muškoj i 32 najbolja u ženskoj kategoriji nakon svojih regionalnih mastersa. Evo, dok vi gledate još jednom kadrove s treninga, s tenis terena Uvali Lapad, dok nam naši gosti dođu, a to su upravo ova dva koja vidite na malom ekranu, dakle Lorenzo Butigan i njegov trener, dok oni dođu, dok se zamijene, dakle, naši gosti u studiju. Evo, ja sam, dakle, istaknuo kako je Lorenzo osvojio drugo mjesto na državnom mastersu, dakle,
Lorenzo Butigan je vice prvak Hrvatske. Evo, upravo su njegov trener Mario Jarak stigli u studio Dubrovačke televizije, poštovani gledatelji. Lorenzo, evo što da drugo rečem, osim Mario, velike čestitke na ovom fenomenalnom rezultatu. Hvala, pozdrav vašim gledateljima. Evo, krenut ću odmah s tobom. Ovo su kadrovi, ako se ne varam, već i godina dana prošla kad smo vas zadnji put snimali, ali rekao sam već u uvodu, dali ste nam povod da vas evo pozovem u emisiju. Lorenzo, još jednom čestitke. Izvanredan rezultat, jesi li zapravo ovo očekivao? Pa, jesam, mislio sam da ću biti prvi, ali eto. Ovo je zaista veliki uspjeh, drugo mjesto, vice prvak Hrvatske. Reci mi ovo i našim gledateljima koji su pred malim ekranima, koliko je zapravo bilo mečeva? Pa bilo je 5 mečeva, sveukupno dobio sam 4 i taj u finalu izgubio. Koliko je bilo teško, koliko se dana igralo? Pa igralo se 2 dana, u subotu 3 meča i u nedjelju ta 2 meča i eto. Da, kako je zapravo bilo polufinale? Pa u polufinalu je bilo teško, me vodi u tiebreak u trećem setu za 3 meč lopte i nekako sam uspio izvući sve što sam mogao i eto. Da, rekao sam baš u uvodu, trebam ponoviti, dakle, izgubio si 2-4, 4-3 i 7-4. Da. Bilo je neizvjesno finale itekako. Trener, evo, zaista vama još jedno velike čestitke. Par riječi, evo, jedan fenomenalan rezultat, evo iz kluba se pohvalili danas, a mogli smo to čitati i na ostalim portalima i na ostalim medijima. Dakle, tenis klub Dubrovnik itekako ponosan. Da, naravno. Evo, 5 godina već trena tenis. Na početku je bilo mnogo teško. Trenirali smo dosta naporno i malo pomalo je on dizao svoju formu. I cijelu godinu smo se pripremili za ovo. Tako da on praktički trenira 4-5 godina već da bi došao do ovog nekog rezultata. Sve je počelo znači na proljeće sa ovim ciklusom turnira do 10 godina, gdje je on osvojio nekoliko... To je zapravo ovaj dalmatinski master. Dalmatinski ciklus, tako je. I tu je osvojio nekoliko turnira, izborio prvo mjesto i otišao na dalmatinski master. Tu je onaj izdominirao cijelu konkurenciju, osvojio superiorno prvo mjesto i plasirao se kao prvi nositelj na državno prvenstvo, odnosno taj master. I to je to što se toga tiče. Kako je zapravo bilo na tom dalmatinskom mastersu? Evo, trener je rekao da si tu napravio odličan rezultat. Koliko je tu bilo mečeva? Kako se zapravo taj masters igra? Pa to svi iz Dalmacije koji u skupinu budu sa mnom. Onda odigramo mečeve. Ovi koji prođu idu u drugu ljestvicu, a ovi što pobjede idu kao u finalu. Pravo. A reci mi kako ti, evo sad sam imao priliku i pričati sa vaterpolistom Cavtata, sa igračem iz Cavtata. Kako zapravo ti stižeš na sve treninge? Evo, čuli smo iz kluba, su se također pohvalili kako i stižeš i školske obaveze, ako se ne varam, osnovna škola Lapad, trenizi, trener je već rekao kako su trenizi ujutro i popodne i na 40 i na, ne znam, na 5 stupnjeva. Kako zapravo sve to posložiš? Pa prvo riješim školu, malo prije ručka je domaći, onda jedem, onda dođe trening i onda nakon treninga opet domaći. A koliko traje trening? Pa trening ili 2 sata ili 1,5. I nije teško, znači, nakon škole odraditi ove školske obaveze, potom doći na teren, trenirati. Koliko je zahtjevno trenirati prvenstveno ljeti? Pa ljeti, ono, ujutro dizanje ili na večer, ono, popodne zizda. Da. A kad je prvi trening ujutro? Pa prvi trening ili u 7 ili u 6:30. Da. I nije teško, nije zahtjevno. Trener, evo, po Zvizdanu što je rekao. Pa velika većina ljeti, znate kako je to. Znači, znači smo u 6 sati ujutro početi ili na večer čak u 8 i u 9. Znači, snalazili smo se. A turniri se igraju po najvećoj vrućini, tako da smo morali kombinirati, znači, sve te termine. Uskladiti sve, tako da. Nažalost, evo, to ćemo, nadamo se, ne poštovani gledatelji, dugo još pričati, ali evo, nadamo se kako će uskoro i vaš klub, zapravo Dubrovnik, dobiti jednu kvalitetnu dvoranu koja se već, evo, spominje godinama. Da, to nam je neophodno, pogotovo zbog ovih zimskih dvoranskih turnira koji se igraju na tvrdoj podlozi. I onda ako pada kiša cijelu zimu, treninzi su isprekidani, ne trenira redovito i onda ne može se dobro pripremati i onda su to veliki problemi za djecu. Da. Koje su zapravo prednosti mane, evo što se tiče baš Lorenca,
s njim ste, evo, istaknuli ste već 5 godina? Pa, mislim da je jako raznovrstan igrač. Što se tiče znači, osnovnih udaraca, forehanda, backhanda, servisa, pokrivanja terena, ima brzinu, ima koordinaciju, razmišlja dosta glavom i tako, dosta je hrabar u igri, voli napredati, voli raditi, voli se natjecati i uvijek pita kad je sljedeći turnir. I tako, evo sad imamo neka nova natjecanja u narednom periodu. I jedva čekaš. Da. Da. Je li već bio u vaterpolistima Cavtata, je danas već bio trening, je li tebi ili je bio dan odmora? Pa, dan odmora. Nemamo dvoranu, pa kiša pada, nemamo gdje. Sve, da, da. Sve je, nažalost, evo, po tim vremenskim uvjetima posloženo. Za sada nadamo se kako to neće biti i u budućnosti, kako će se napokon i Dubrovnik i tenis klub, Dubrovnik koji, poštovani gledatelji, znate i sami da djeluje u Uvali Lapad na zemljanim terenima, da ćemo napokon dobiti i tu dvoranu. Reci mi, ti si samo u tenisu? Da. A ono, ponekad pođem na judo, ono, tata mi reći. A znači škola, tenis, natjecanje ono, i judo? Ali rijetko, malo, malo. Aha. A treniraš isto ovako judo, pođeš na trening ili to onako jedan put, dva u mjesecu? Pa možda jedan put, da, dva put, da. Da. A reci mi, evo, judo, tenis, zašto tenis, zašto si ostao u ovom sportu? Što te privuklo najviše? Pa privuklo me kad su igrali brati, sestre mi, rođaci, tenis, onda me i to zanima, pa sam i ja počeo izavoljeti. Bravo, bravo. A reci mi, evo, s trenerom si već 5 godina, vjerojatno te njegov pristup privukao da ostaneš i dalje u tenisu, evo, i da zajedno, evo, već sad imate... Ima tu mnogo stvari oko tenisa koji su ga zadržali da ostane u tenisu. Da. Još bih htio samo napomenuti da je iz našeg kluba išla i Dora Kristić, koja se isto natjecala, izborila plasman, osvojila 3 pobjede i 2 poraza i izborila 18. mjesto. Jasno. Dakle, još jedan uspjeh što se tiče vašeg kluba. Koliko je zapravo ovako mlađe djece u vašem klubu? Vi ste tu već nekoliko godina, niste evo, od prije 5, 6, tako se ne varam, koliko je već? Mislim da je sada zadnje 2 godine dosta djece se upisalo, imamo dosta dobar pogon. Oko 40 djece samo kod mene trenira. I sad se recimo pripremamo za neki novi ciklus, nove uzraste od 7-8 godina koji ćemo, nadam se, sljedeću godinu da ćemo ih krenuti s njima na natjecanje. Tako da stvarno ima dosta dobre djece. A kako zapravo, evo, sad sam pričao s vaterpolistima, s predstavnicima vaterpolskog kluba Cavtat, oni treniraju u Gružu, vi ste rekli, evo, danas je cijeli dan kiša, nemate gdje održati treninge. Gdje zapravo svaka krene, pogotovo zima, gdje sa svom djecom? Prije smo se snalazili u balonu koji je bio u Gospom polju, sad zadnje 2 godine od kada je korone, taj balon se nije postavljao, tako da bi se snalazili, znači vikendom bi trenirali između kapi, snalazili bi se, sušli bi terene i pokušali bi nekako odraditi, barem s ovom djecom koji idu na natjecanja. Tako da cijelu godinu praktički radimo onaj. U punom pogonu? U punom pogonu, bez odmora, bez pauze. Da. A reci mi, tko je tebi teniski uzor? Pa... Ono, kao iz obitelji ili igrač. Pa evo, što se tiče, može biti iz obitelji, igrač, pa, bilo kom. Pa, rođak. Bravo. Da. Što se tiče sad nastavka natjecanja, što se očekuje? Evo, rekli ste kako već, odnosno želiš što prije novo natjecanje, natjecat se. Što te očekuje sad u bližoj budućnosti? Pa, mislim da ću, ono, sva i druženje. Da, a ideš li sad već za neko, na neko novo natjecanje? Pa da, više neću ići do 10, iću do 12, ono, ne, turniri do 10 su, ono, ovi koji imaju 10 ima ispod, a ovi do 12 i tako. Reci mi, što za tebe baš znači ovaj uspjeh? Pa, naporan rad, učenje i zabava i druženje. Bravo. Što nas zapravo očekuje sve u bližoj budućnosti? Evo, u bližoj budućnosti. Ukratko najaviti zapravo. Da, u bližoj budućnosti trebalo bi se održati sljedeći vikend ekipno natjecanje. Znači, između klubova u Splitu nije još sigurno, nije potvrđeno, jer je zbog kiše bio odgođen termin, možda bude ovaj vikend, ništa nije sigurno. A dolaze 2 turnija do 12 godina u Dubrovniku, od kojih je jedan i u našem klubu, 8. do 11. 10. znači za 2 tjedna. Da. To je najbliže, a nakon toga će vjerojatno ići dvoranska natjecanja u Zagrebu, tu će biti malo komplicirano, pogotovo ako bude kiša, treba će raditi na tvrdoj podlozi. Nešto imamo na Babinom kuku gore, ima ako ne bude kiša, nešto ćemo se snaći. Hvala vam puno na dolasku, evo, nadam se kako je ovo vaš, evo, jest prvo, a ne i posljednje gostovanje, kako će biti uspjeha i u budućnosti, nadamo se, evo, da ćete ostati ovako dvojac koji će imati zaista odlične rezultate. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Evo, poštovani gledatelji, nakon vaterpola i tenisa idemo na kratki odmor. Ostanite s nama.
Evo, poštovani gledatelji, nakon vaterpola i uspjeha mladog tenisača iz Dubrovnika, okrećemo se nogometu. U vikendu za nama započela je nova sezona prve i druge županijske nogometne lige, a više o tome reće nam predsjednik Županijskog nogometnog saveza Blaž Pezo. Dobran večer. Isprike, evo, na malim tehničkim poteškoćama što se mene osobno tiče. Evo, najavio sam kako je u vikendu za nama započelo ono najvažnije što se tiče naših županijskih klubova. Je li bilo sve prema očekivanjima što se tiče ovog prvog kola? Pa evo, nekako tradicionalno počinjemo praktično zadnji vikend u 9. mjesecu. Ispratimo sezonu. Evo, vremenske prilike su bile upravo takve. Krenula je i prva i druga županijska nogometna liga istovremeno. Očekivanja su dobra. Prošlo je sve kako treba, bez nekakvih repova. Ono što je dobro, vidimo da nema domaćinskih terena, vidimo da niko nije nepobjediv i bit će očito i neizvjesno i izjednačeno. I To smo i očekivali. Prva županijska liga se već poprilično tu isprofilirala. Stvarno, rijetko koji klub bude toliko loš da ne može dobiti bilo koga drugoga. Tako da je i rezultati su prema tim očekivanjima. Da, a poštovani gledatelji, evo, osim što možete u našoj dole trakici upravo vidjeti rezultate koji su odigrani zapravo u prvom kolu prve i druge županijske lige, ja ću također i pročitati. Župa Dubrovačka, Hajduk 2-2, Gusar, Žrnovo 6-0, Orebić Konavljanin 0-1, Croatia Sokol 0-0, Slaven Metković 1-2 i Jadran Smokvica Maestral 0-1. Bilo je svega, upravo ste to i najavili. Pa ja sad, evo, vidite da nema, što bi rekli, domaćinskih terena. Imamo 3 pobjede gostiju, imamo 2 neriješene rezultata i samo 1 pobjedu domaćina. Uvjerljivu pobjedu Gusara koji ove godine ima. Da, možemo sad, evo, ispriti što vas prekidam. Možemo, poštovani gledatelji, pogledati zapravo tablicu, iako nakon prvog kola ništa zapravo nije ne gotovo, nego ništa nije ni započeto, nego evo, da se samo osvrnemo, možete sad nastaviti slobodno. Može, evo, vidimo da su 6-0, upravo tako, Gusar je prvi na tablici, najvjerljiviji je bio u prvom kolu. Oni su već krajem prošlog sezone već postali najozbiljniji konkurent Metkoviću, koji je prošlogodišnji prvak, koji je opet započeo dobru sezonu s gostujućom pobjedom na grudi kod starih prijatelja, to su 2 prijateljska kluba. Da. Konavljeni Maestar, ali vidimo po 1-0, Metković 2-1 i utakmica Croatia Sokola 0-0. Ako vjerovati stari po ovom prvom kolu, biće svega. Možda jedino istaknuti pobjedu Maestrala, koji je prošle godine se mučio cijelu sezonu, spašava se praktično na samom kraju. Evo, ove godine su dobro krenuli sa prvom. Bilo je svega 15 pogodaka u prvoj županijskoj ligi, 14 pogodaka u drugoj županijskoj ligi. Enkel Omladinac 0-0, Faraon Ponikve 1-1, Zmaj Libertas 3-1, Sošk Putniković 0-2 i Rat Grk 6 pogodaka, 3-3 je ta utakmica završila. Evo, možemo sad i kratko prokomentirati ove rezultate druge županijske nogometne lige. Tako, imamo brojnu i drugu županijsku nogometnu ligu s 10 klubova. Ove godine isti broj koji prošle godine. Tu uvijek bude malo više iznenađenja, ipak je to malo više na amaterskoj bazi, tako svaki rezultat je neizvjestan. Ono što veseli, veliki broj pogodaka, i to je sigurno poziv da gledatelji i u našim malim sredinama dođu i gledaju i prate nogomet, jer nogomet je u mnogim sredinama jedini sport. Za sada je tako, kako vidite, poštovani gledatelji, na vašim malim ekranima, Putniković, Zmaj, dakle, s punim pljenom nakon ovog prvog uvodnog kola. Što se tiče plenuma, održan je početkom rujna, nije bilo puno nekih nedostataka, o čemu se zapravo raspravljalo, je li možda najviše po ovom rasporedu natjecanja? Pa dobro, uskladili smo taj početak, on je dosta bitan. Moram, naravno, voditi računa, berba na Pelješcu, na Kurčuli, u Konavlima, u dolini Neretve, s druge strane turizam, mnogo ljudi je vezano za turizam i turističke djelatnosti, tako da uvijek taj početak uvijek bude ovako, neki bi volili kreni prije, neki kasnije. Naravno, puno toga je zavisalo od početku svjetskog prvenstva koje godine počinje ranije, pa smo pokušali te termine koji se eventualno poklapaju uskladiti susjedni klubovi da ne igraju u isto vrijeme domaćinske utakmice, tako da imamo tu nekakve, ne znam, Komin i Krvavac, tamo opet na Pelješcu, ne znam, drugoj županijskoj lizi, možda Putniković i Rat iz Kune, tako. Glavno,
potom je Grk i Ratiskunije, tako da pazimo na te susjedske odnose i naravno ima Orebić ima problema sa domaćinstvom na svom terenu, pa smo morali uskladiti, oni su sad domaćini u Potomlju, pa smo morali i to paziti da se ne poklapa i s terminima. Tako evo, uz one nekakve tekuće stvari, neke najave, mala nekakva pravila igre, ponašanje, odnosi, evo, za sad je počelo sve u najboljem redu, mislim da bi tako trebalo nastaviti i u buduće. A ono što je možda najveći mogući problem celokupnog Županijskog nogometnog saveza, je li i dalje nedostatak sudaca, kako je stanje po tom pitanju, posljednje vaše gostovanje, također bila ta tema? Nažalost, imamo tu kronični nedostatak sudaca. Krpamo se s ljudima koji već bi trebali završiti svoje karijere. I nešto se trudimo, dolazi nešto mladih sudaca. Naravno, svako od nekakvim svojim životnim okolnostima, ako krene na studiji, ako se zaposli, ako taj posao nije kompatibilan sa nekakvim vikendima, da može dolazi nam do nekakvih problema. Uglavnom, za sad imamo sudaca dovoljno da pokrijemo ova kola koja imamo do jeseni. Pokušavamo upravo i te termine utakmica nekako vezati druge županijske, prve županijske, tako da suci dolaze iza jedne utakmice na drugu. Evo, za sad to nekako uspijevamo. Tu bi odao počast našim povjerenicima i gospodinu Šetki i gospodinu Tomičiću, koji to već evo, nekako s time žongliraju, rekao bi, već godinama. I to je nešto što ne vidim nekakav neku svjetlost na kraju tunela, jer nažalost i ti iznosi njihovih premija nisu nešto posao značajni. S druge strane, da to povećavamo, opet i klubovi nisu u nekoj bajnoj situaciji s obzirom na gospodarstvo i tako dalje. Ne znam jesam li i hoću li biti u pravu, jeste li vi i dalje u funkciji delegata po tom pitanju, kako je stanje? Pa ja sam delegat sada na prvoj hrvatskoj lizi. Povremeno me angažiraju, to bude onako rijetko, možda jedno tri put u polusezoni, ali evo, nekako čuva mjesto i sebi, a možda i nekome iz naše županije da pomalo dođe. Jeste li vi jedini delegat, odnosno imamo li možda još kojeg suca što se tiče prva tri ranga Hrvatskog nogometnog saveza? Na ovome zajedničkim listama imamo gospodina Klajića, on još uvijek sudac na drugoj lizi. Super sport, prve i druge lige, tako je. Gospodin Klajić je još uvijek tu. Imamo nešto mladih sudaca koji smo sada prolongirali na ovu Dalmatinsku ligu, pa se nadamo da ćemo u budućem vremenu imati neke od tih ljudi i na većim rangama. Rekli ste već kako je zaista mali broj sudaca u Županijskoj, dakle u prvoj i drugoj ligi. Što se vas tiče, vi i gospodin Klajić ste zapravo jedini iz naše županije što se tiče delegata i sudaca. Nadamo se kako će to biti zaista u bližoj budućnosti već bolja situacija. Slušajte, teško je to očekivati s obzirom da nemamo ni klubove u većem rangu. Naravno, imamo Jedran iz Luka Ploče koji je ove godine sudionik druge Hrvatske nogometne lige trećeg ranga natjecanja i veseli nas. Oni su, kao što vidite, lideri prvenstva nakon šest kola. Veoma su uspješni. Na neki način se sa perjanica nogometa u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i njihovi uspjesi nas vesele. Ali, nažalost, evo, oni su tek prve godine na tom rangu. Nadam se da će se i drugi klubovi pridružiti, da će to ići, da će možda Jedran ići korak više. Da, ostajemo blizu Ploča, selimo put Metkovića. Za par dana slijedi veteransko nogometno prvenstvo. Čak šest predstavnika iz naše županije. Tako je, imamo istih šest predstavnika koji su igrali dvoransko prvenstvo u Belom Manastiru u drugom, trećem mjesecu ove godine. Radi se od Jadranu, Luka Ploče, Neretva i četiri kluba tu iz Dubrovnika, znači veterani Dubrovnika, veterani Goška, Župe Dubrovačke i Konavljena. Na neki način imamo sreću što se događa u našoj županiji. Na taj način su mnogi od njih dobili pozivnicu na tu završnicu i klubovi iz naše županije. I to je na neki način nekakav, vamo reći, stav HNS-a otvoreni prema našoj županiji da organiziramo veteransku ligu. Znači, to je nekakva promocija veteranskog nogometa koji u mnogim županijama ima već dužu tradiciju i ozbiljne lige. Tako da, evo, i taj odlazak na dvoransko prvenstvo i ova sad završnica našoj županiji je neki poticaj Hrvatskog nogometnog saveza da se jedna ta veteranska liga na neki način formira u našoj županiji. Je li možda već prvi korak napravljen po tom pitanju? Pa evo, to je nekakva najnovija vijest, evo, praktično stara 24 sata. Imali smo svojevrsni sastanak. Gospodin Ivica Karabogdan ispred izvršnog odbora Nogometnog saveza izabran za povjerenika, osobu koja je zadužena da to sve malo formira i da kontaktira ekipe. A ono što sad znamo da imamo sigurno četiri ekipe koji će se naticati. Znači, radi se od velikog nogometu, znači nema nikakvih
5-8 i tako dalje. Ono što HNS priznaje samo veliki teren. Tako da je ideja da se to odigrava ponedjeljkom utakmice. Što znam, znači potvrdili su Župa, Konavljanin, Goški, Dubrovnik. Čekamo još reakciju neretvanskih klubova, ali ako je oko nje dođe ili ne dođe, mi svakako mislimo s tom ligom pokrenuti se. Kako bi trebala početi? Pa, s obzirom da je to možda 4 ili eventualno 6 klubova, mislim da nam nije kasno da počnemo tamo negdje sredinom 10. mjeseca i mislimo da ćemo do početka svjetskog prvenstva završiti taj prvi dio. Odlično. Hvala vam puno na vašem dolasku u studiju Dubrovačke televizije. Nadamo se kako će biti po tom pitanju uspješno što se tiče Lige veterana, a prvenstveno sad i u Metkoviću, kako će naši veterani zabilježiti odlične rezultate. Nadamo se kako će ih biti. Evo što se tiče prve i druge županijske lige, kako će biti sve odigrano po propisima i da neće biti nekakvih negativnih posljedica. Evo, hvala vama na pozivu, hvala što pratite nogomet. To je definitivno najmasovniji sport u našoj županiji. Evo, moram se pohvaliti da svi jučerašnjim danom imamo preko 4000 registriranih igrača, natjecatelja, što mlađih uzrasnih kategorija, imat ćemo sad i veterane. Tako evo, mislim da nogomet zavrijeđuje tu pažnju. Hvala vam još jednom. Hvala vam. A poštovani gledatelji, ulazimo do osnovno posljednju fazu emisije, posljednjih 15 minuta. Idemo na još jedan mali odmor, a potom u studio Dubrovačke televizije stižu dubrovački Spartanci. Tko su oni? Ostanite s nama. Evo kako sam i najavio, poštovani gledatelji, posljednjih 10-15 minuta emisije u studiju su stigli već dubrovački Spartanci. Tko su oni? Evo, vidjeli ste, mogli ste čuti i vidjeti u najavi emisije. Austrija, Italija i mnoge ostale države bili su njihovi, dakle, nekako pozicije. Broj jedan što se tiče tog spartanskog natjecanja. Denis Zilberović, Toni Njirić i Davorin Krešić, poštovani gledatelji u studiju Dubrovačke televizije. Dobra večer i velike čestitke. Dobro večer i hvala. Hvala. Evo, krenut ćemo, ako se ne varam, pod navodnim znakovima veterana ovog sporta, što se vas troje tiče. Tri natjecanja si Toni odradio. Evo, što se tiče ovog posljednjeg, kako je zapravo bilo s tvoje perspektive našim gledateljima u kratkim crtama, malo više detalja. Pa evo, samo bi se lagano ispravio što se tiče. To je sasvim slučajno, sam ja tu trenutno najiskusniji u tim spartanskim utrkama, obzirom da je Denis bio ta motivacija sa svojim prvim nastupom, nekakav nespretan niz okolnosti nam se tu dogodio da smo u jednom momentu morao ja sam išći, tako da sam ja zbrojio više trki, ali Denis je taj koji je to sve pokrenuo. Ideja je bila probati nešto drugčije, jer mi smo se samim trenizima opredijelili da ako ćemo biti realni, nije nam se dalo samo trčati, samo raditi težinske treninge, nekako smo bili zainteresirani za tu cjelokupnu spremu i tražili smo način kako to i pokazati. Onako, 2-3 Google pretrage, došli smo do tog Spartan Racinga, jednostavno smo se zaljubili u prvih par videa. Kako je Italija prošla, fantastično. Bilo je svega od nekakvih tornada, sred trke, do izuzetno zahtjevnih i prepreka i svega, do te nekakvog prijateljskog adrenalina koja nas je držao da se odrade dvije trke unutar par sati, on, Denis, 3 u 2 dana, ali generalno nešto što onako i jako nam je drago nakon svih tih utrka vidi taj nekakav mentalni upgrade koji se dobije, jer stvarno što je najvažnije od početka do kraja izdržati ih je bilo posebno zadovoljstvo i posebna patnja u istoriji. Da. Denis, evo, najavio je to već i rekao Toni, bio si odnosno ovo je tvoje drugo natjecanje, bio si već u Austriji, dakle ti si glavni pod navodnim znakovima krivac, pokretač, što su tu i Toni i Davorin, ali još neki prijatelji u ovom natjecanju. Da, tako je, dobro. Oni su meni dodatna motivacija, mislim, ne mogu reći da sam ja pokretač jer svi smo nekako u tome, ali neću reći, ali čini mi se kako je. Ali zna ko je tu gaz. A nije, svi smo mi tu. Mislim, prvi sam odšao na tu utrku u Austriju koja je prošla, ajmo reći, poprilično dobro. Mislim, bila je zima 12. mjesec, u Koprunu se održala. Tu sam ostao treću u age grupu. Mislim, ostao sam na godišnji da vidim kakva je trka i jednostavno tu sam se zaljubio u Spartan Race. Jednostavno to je to što mi volimo jer nije klasično trčanje, nije samo aerobni sport kao recimo, ne znam, evo, trčanje pa neki triatloni ili tako dalje. Mislim, uz dužno poštovanje prema svim udrugama i ovo mi se nekako najviše svidilo jer ima svega i svačega. Znači, od snage, brzine, izdržljivosti, ravnoteže, kondicije, tako da. Da, evo, ćemo to sad, poštovani gledatelji, vidjeti zajedno na vašim malim ekranima kako zapravo to sve izgleda. Da.
Evo, ovo su neke od prepreka, recimo ova slika, tu je pred cilj, preskače se vatra, znači ovo su monkey barovi gdje morate prijeći sa rukama preko tih šipki. Na kraju šipki morate dotaknuti zvono da pređete u biti samu prepreku. Ako prepreku... Od blata, vatre, svega, svih mogućih. Malo smo se zapalili. Vojnički režim, tako je. Da. Vrlo zanimljivo, mislim, vrlo da. Zanimljivo i preporučujem da svima. Evo, čak imamo na malim ekranima, poštovani gledatelji, Toni, evo, najmlađa natjecateljica. Najmlađa je, vjerujem, da je prva u Hrvatskoj natjecateljica u Spartan Kidsu, moja kćer Nea. Ona je, evo, nekako izrazila želju kad je vidjela mene platnjavog da bi ona ovaj put sa mnom. Da bi se valjala, Ona valjala, onako, bez ikakve grižnje savjesti, krenula s nama i super sretno završila i izjavila da bi volila kroz par godina bi ja kako tata. Sad rekao da nešto baš bi lako, ali da se nastavi trudit. Da, ide dalje, da. Dobro, evo što se vas tiče, prvi put na ovakvom natjecanju, navikao sam vas vidjeti na nogometnim terenima, također u dvoranama, mali nogomet. Međutim, ovo je jedna posebna stvar. Je, ovo je nešto potpuno drugačije od svega ovoga što već je dugo godina, kao što znate, radim. Bavimo se tim nogometom, već došao do nekog, ne mogu reći zasićenja, ali tražimo nešto još usput. Tako da već neko vrijeme treniram sa Denisom, kod Denisom, s Tonijem, provodimo već neko vrijeme zajedno i privatno i slušam ih u biti što oni govore. Meni to sve bilo nekako sve do prije nekih dva mjeseca sa strane. Nisam to ozbiljno. Pa tako je, nemoguće, nisam to doživljavao dok me nije baš na neki nagovor njihov. Hajde mamo, mi ćemo se prijaviti, ajde iti. Onda smo nekako tu se dogovarali, pregovarali na koji način mi će jednim drugima izlazili u susret. Ja sam to prije svega bio tada prije samog, znači što sam se prijavila, htio svatko neko putovanje, malo, evo, čisto da popratim njih, ali onda jednostavno prateći njih moraš ići do kraja, tako da i ovaj jedan se prijavio na sve tri trke, onda sam se ja mislio prijaviti na ovu najlakšu, ali kad su se njih dvojica prijavili na 12 km, onda sam morao i ja, jednostavno kad tamo moraš to odraditi. Prevučite sve. Evo, molio bih samo režiju da pusti također i fotografije Davorina Krešića, kojima zapravo bilo prvo natjecanje. Evo možemo vidjeti, zanimljivo, čak u ovom blatu se stigne i pozirati. Pa, ne znam što bih rekao. Sve nešto smo, nismo se vi ništa posebno pripremali za ovo. Znači, jednostavno, trenirali smo, kao što uvijek treniramo, 2-3 puta tjedno u sve druge neke aktivnosti i poslove. Dosta smo to nešto gledali preko YouTube-a, ja sam slušao njih dvojicu što pričaju. Ali jednostavno kada dođeš tamo, kada krene ta trka, se to pada u vodu. Jednostavno onda ostaneš sam sa sobom i evo, znači na 12 km, nakon 500 metara si ti već u blatu i do kraja utrke si već, nosiš 10-15 kg blata po sebi. Znači ovo je na samom startu bilo tako. Fotografije jesu dokaz, međutim evo javio mi se tvoj jedan prijatelj koji kaže kako traži potvrdu da nije mogao naći na web stranicama ovog natjecanja, pa evo predlažem sada ga zajedno poslušamo, poštovani gledatelji. Evo ljudi moji, žena moja, što da vama reći, ja kao sportaš samo želim čestita na ovo izazov Denis i Toni. Što ste išli tu, volim ljudi kad traži novi izazov kroz sport, kroz život, to je velika stvar, ali moji prijatelji kum Davori. Ne mora lagati narod. Ti si išao tu, samo se slika. Na mjesto si i neko ti je opalio 5-6 slika i to je to. Ne treba ti to, sine. A gdje je video? Vidiš da nema video nigdje. Ali nema veze, ne moraš to pustiti nigdje. Ne znam koji je smisla to. Dobro si ispalo na slik. Lijep pozdrav i nastavi tako. Denis, čestitam i Toni. Pozdrav svima. Evo, uspjeli smo se, poštovani gledatelji, nasmijati, evo, i čak i proplakati ovdje u studiju. Davorin, evo, koji je vaš odgovor? Pa, ništa manje nisam očekivao da mi se nam može brata, tako da... Navikli ste na ovo. Pa i puno gori stvari. Dobro, jer postoji video na kraju ili... Pa mi, evo, slažemo. Slažemo, nema video, tako da bit će... Lažemo. Biće nešto, bit će, radimo, još su dojmovi. Evo, prošlo je 8-9 dana, još smo po dojmovima.
Ono samo što bi se ja htio još samo najviše osvrnuti na to da onaj imali smo taj mali problemčić mi onaj to ni toliko nije, to nije bio tamo sa obitelji, sa ženom i sa djece, sa bebom malom, koliko imam par mjeseci, svakamo čas, mislim. Ženi ovaj put, mi smo malo išli, malo ekstremno, mi smo išli u Italiju s motorima i kroz cijelu tu trku nekako je bila malo, mogu reći, ta ručna košnica da je, ono, što u slučaju da se ozlijedi neko, jer ovdje jednostavno prije svake utrke je bilo potpisivanje da idete na vlastitu odgovornost u slučaju neke katastrofe. Klauzula čak kaže da se može kaže, be prepared, you can get severely injured or even die. Na doslovno službenim tiketima koje dobiješ piše to čak tako. Čak se plati ako se ne varam 5 eura za natjecanje. nećemo točno, naravno nije ovo cijena. To su sponzori ove godine pokriti. Sponzori, da, ima tek već, dakle. Kad iduće natjecanje, što se može očekivati osim što već nastavljate s treninzima? Evo sad, Den, stopo, nego to ne može jer on mi se češće. Da, najvjerojatnije... Den se već poslao vjerojatno raspored treninga. Jes, ja vas znate već, za dogodine. Što se tiče naših nastupa, svakako gledamo sada za mjesec dana u Mađarskoj jedan nastup, isto je Spartan Race, gledamo trku 21 km. Vidit ćemo kako tamo će biti malo drukčije okruženje. U Italiji je to bilo dosta ravnica, malo teže sve prepreke, u Mađarskoj gore bude teren malo zaznuti, no eto, krenuli smo i planiranje u nekakvim drugim smjerovima da ne budemo mi jedini koji se tu natječemo, tako da bez otkrivanja puno toga mogu svakako reći da će na temu ovoga biti još nekakvih zajedničkih gostovanja gdje bi pokušali drugi. Da, zapravo niste vi jedini koji su bili na ovim ovakvim natjecanjima što se tiče našeg grada. Bilo su tu naši prijatelji. Bilo je još kolega iz tima koji evo, čisto radi poslovnih obaveza nisu ovaj put mogli ići, moja kćer. Međutim, evo, do sada uspjeli smo nagovoriti samo ljude koji jesu s nama, koji vjerojatno više iz razgovora nisu uspjeli pobjeći, pa idemo. I Davor je na koji će također biti najduće natjecanje. Definitivno. Koje će biti natjecanje još ne znamo, ali... Od ovako velikih... Koji pozira, koji ćemo slikavati na natjecanje. Od ovako velikih cilja sa Slovenija, Kranjska Gora koja je jedna od težih, obzirom da se ide u Splanicu, niz Splanicu, sa svim takim. Najavit ćemo to svakako ispratiti vaše sljedeće uspjehe. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala na pozivu. Evo, poštovani gledatelji, hvala i vama što ste večeras bili u sportskoj emisiji Time Out. Ostanite svakako uz program Dubrovačke televizije.